U nogometnoj školi Dinamo ništa ne prepuštaju slučaju. Nakon odrađenih uvodnih druženja trenera u nogometnoj školi i ravnatelja zagrebačkih srednjih škola, suradnja je proteklih mjeseci otišla, kažemo tako, na višu razinu. Osim izmjena informacija oko učenika igrača nogometnog kluba Dinamo, eminentno društvo već nekoliko tjedana ponedjeljkom izmjenjuje i nogometna iskustva na samom travnjaku. Ideja je to hvale vrijedna, jer zna se da uz poznati hakel lakše se dođe do prijateljevanja, a tu su se ravnatelji itekako pokazali kooperativnima. Praktički niti jedna informacija o nekom igraču Dinama dok je u školi, a važno je za klub i sam razvoj djeteta, ne može proći nezamijećena trenerima nogometne škole Dinamo. Evo, ulovili smo legendu Senzena nakon 10 napornih minuta i jedne asistencije, pa recite nam što vi mislite o ovoj inicijativi utakmice s ravnateljima? Pa u svakom slučaju jedna izvanredna akcija gdje smo dali mogućnosti ravnateljima da osjete zelenu površinu i da prikažu, osim što uče našu djecu i pomažu im u njihovom razvoju, da pokažu umijeće na zelenom terenu. I ove godine na inicijativu nas ravnatelja, uprava kluba je na naše veliko zadovoljstvo napravila jedan veliki pozitivni iskorak vezano za učenike, za praćenje njihovog rada u školi i u klubu, kako bi oni kvalitetno mogli zadovoljavati svoje obveze u školi. I vjerujte, ako kvalitetno i dobro izvršavaju svoje obveze u školi, velika je pretpostavka da će kvalitetno, realno i dobro izvršavati obveze u klubu.